sam se za mene raskipjevala i da mi nisi znala reći da biš više od svega bila moja. Ma koji su ovo? Bili su to smiješni tipovi. Mislili su da mogu mene zastrašiti, ali nije to samo tako. Što radiš u mom krevetu? Dragi Julio, ovo je moj krevet. Što smo radili u njemu noćas? Ne sjećam se. Dovoljno da se ja sjećam svega. U nas problema je seriozna. Nada u brat Mihaila podsročno i dokumente za bratu. Da, paka. I have a little nervous finger problem, and I want to send you something by way of Agent 0010. 10? We only count to 7. Who is it? I will ask James. No, let James rest. This young man is very reliable. What do I need your button for? I have it few. Please, ask Miss Money Honey. Vero americano. Hello. This is KM, special code 32987. My respect, Mr. Ovan. Hello, Cam. Ne daj Bože da žena krivo kaže, vere laže i vatra ju odmah smaže. A vama ne, vas zgoreli na ognju. Bene. Otkrio sam kamo su ti zatvorili turbača. Ti si taj, ti si jedan od njih, ti si me potpalio. Glazba je ljubav u potrazi za riječima. Znaju da je tvoja sloboda tvoja moć. Moja i njihova sloboda nisu iste. Ako svijet ostane bez vrijednosti glazbe, za te zelene vrijednosti više neće imati tko živjeti. I sve će postati sivo, pretopit će se u jednu sivu bezizražajnost, besmislenost i bezvoljnost. A ti? Što ti misliš? A prijatelju, ti može slobodno na kaficu otići, znaš, kao i naši didovi što su nekada pili kafice. Ti se samo opusti jer ja znam šta radim. Ajde vam, ajde. Gospodice, Esmeralda, sad ćemo riješiti vaš problem. Ali ja totalno ne znam zašto sam ovdje. Pa vi ste ovdje došli zato što treba da vam ja pomognem, jer vi ste agresivna osoba. Ali ja nisam agresivna. Ako nisi agresivna, vidi kako se ponaš, mislim. Okreći brod u drugu stranu. Neću. Onda plivaj ako nećeš. Antikristi! Pa pustite bar žene i djecu. A ti šta je s tobom? A djede je šef, zovi ga. Možda tu tajnu istinu po putu sirene poremete, probude, prodube. Ali more na kraju krajeva zna sve. Beskrajno more. Pobjegli smo, ali čemu? Kad će opet isto biti? Vratit će se sve u svemu, stari divljak.